prela Bosne, ovdje od Sarajeva, potiče iz 12. stoljeća. Na lijevoj strani nalazit će motivi iz stečka, iz Poljana kod Stoca, zatim jedan natpis iz Banja Luke, motivi sa jednog stečka Donja Zgošća, kakanje, ratnik sa stečka Umsko, ispod križa, motiv iz Zavalje kod Bileće. S desne strane na gornjem dijelu nalazi se Dobri pastir iz 11. stoljeća iz Zenice. U donjem dijelu nalazi se motiv sa stečka Hudovo kod Stoca. Dakle, evo vidimo ovdje kardinala Vinka Puljića i nuncija ovdje u Bosni i Hercegovini koji se nalaze ovdje u društvu patra Roberta Tučija, organizatora papinih putovanja, svih dosadašnjih papinih putovanja. Oni će sada na njegov poziv ući u zrakoplov da pozdrave Svetog Oca, kada Sveti Otac bude spreman da siđe iz zrakoplova. Ovdje se nalaze također mladići i djevojke koje ćemo vidjeti obučeni u narodne nošnje svih krajeva Bosne i Hercegovine. Oni su došli iz svih krajeva iz Bosne i Hercegovine, iz 13 dekanata Bosne i Hercegovine. Da nekoliko riječi kažemo i o povijesti ove zemlje, koja je također i hrvatska zemlja. Evo, upravo vidimo Aliju Izetbegovića i Krešimira Zubaka, vidimo također i kardinala Vinka Puljića, metropolita i nadbiskupa Bosanskog, koji zajedno sa nuncijem ulazi u zrakoplov da prvi pozdravi Svetog Oca. Prema posljednjem popisu stanovništva 11. iz travnja 1991. dakle prije ovog rata, Bosna i Hercegovina imala je 4.350.000 stanovnika. Zbog njezine burne povijesti i smještenosti na raskrižju svjetova, stanovništvo čine različite etničke grupe, od kojih većina pripada određenoj vjerskoj zajednici. Oko 43% stanovnika bili su muslimani, koji će tijekom rata 1993. preuzeti naziv Bošnjaci. 31% bili su pravoslavni Srbi, a blizu 18% Hrvati katolici. Na referendumu koji je održan 1. ožujka 1991. Većina građana izjasnila se za to da se Bosna i Hercegovina odijeli od nekadašnje jugoslavenske zajednice. Tako je Bosna i Hercegovina nakon Slovenije i Hrvatske prestala biti jedna od republika Socijalističke republike Jugoslavije. Bosna i Hercegovina se danas nakon 4-godišnje agresije, evo Sveti Otac upravo izlazi iz svoga zrakoplova. Mi sudjelujemo u jednom povijesnom trenutku za ovu napaćenu zemlju. Dakle, usprkos mnogim prijetnjama, usprkos toga što su neposredno prije nego smo krenuli u ovu zračnu luku pronađeno je 23 bombe ispod mosta kojim je Sveti Otac trebao poći u gradu, koje su trebale vjerojatno eksplodirati kada njegova pratnja naiđe. Sveti Otac se nije pokolebao. Evo ga, stigao je, poljubit će sada posudu koju mu podnose i donose. Evo, to je ta posuda koju sam vam rekao. Zoran Topić iz Župe Oštra Luka i Mirjana Grubeša iz Uzdola, čiji roditelji su ubijeni u ovome ratu. U ovome ratu je nestalo oko 278.000 stanovnika. Prosječno 204 osobe su bile ubijene na dan. Pozdravio se Sveti Otac sa Alijom Izetbegovićem, predsjednikom predsjedništva Bosne i Hercegovine, pozdravlja se sa predstavnikom Hrvata ovdje, Krešimirom Zubakom, članom predsjedništva. Predstavnici Srba nisu stigli ovdje u zračnu luku da pozdrave Svetog Oca, srpskog entiteta, dakle ovdje nema. Sveti Otac pristupa na tribinu, gdje će poslušati pozdrav predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine Alije Izetbegovića i također održati svoj prvi govor ovdje. Dakle, prema podacima Republičkog zavoda za zdravstvenu zaštitu BiH od početka rata u Bosni i Hercegovini do kraja od 1995. poginulo i nestalo 278.000 ljudi. S kućnog praga je na različite načine izvan granica BiH protjerano 1.250.000 stanovnika ili 28% predratne populacije, dok je unutar granice raseljeno 1.370.000 stanovnika ili
1%. Vidim veliku čast što vas mogu pozdraviti danas u ovome gradu mučenika. Siguran sam da vašu posjetu podjednako pozdravljaju svi ljudi dobre volje, bez obzira na vjeru, naciju i svjetonazor, ovdje u Sarajevu i širom Bosne i Hercegovine. Ovo nepodijeljeno poštovanje zaslužili ste vašim dosljednim zalaganjem za mir i slobodu svugdje u svijetu. Vaša osuda nasilja u Bosni, izrečena ne jedan put, nego u više mahova, bila je mehlem na rane i za sve nas značila ohrabrenje i nadu. Vaša svetosti, vi dolazite u grad vjere, ali ne jedne, nego 4 konfesija: islama, katoličanstva, pravoslavlja i jevrejstva. Može se to zaključiti već iz panorame ovog grada, u kome stoljećima, jedna pored drugih, u malom razmaku stoje džamije, katedrale, pravoslavne crkve i sinagoge. Taj prizor nije slučajan. On je proistekao iz mudrosti naših predaka, koji su vjerovali da u vjeri nema sile i da je svaki vid slavljenja jednog jedinog Boga vrijedan poštovanja. Stoljećima prijestolnica tolerancije, Sarajevo na kraju 20. vijeka bilo žrtva neviđenog nasilja i mjesto ljudskog stradanja. Iz usputnih slika od aerodroma do grada vi ćete moći naslutiti samo nešto od pakla kroz koji je ovaj grad prošao. Sjećam se kako ste u jednom od vaših zapaženih govora rekli: pri kraju je stoljeće koje je obilježeno možda najokrutnijim zločinima ljudske povijesti. Stoljeće koje je otvoreno dramatičnim ratom, što je započeo u Sarajevu, očito se ciljali na početak Prvog svjetskog rata atentatom u ovom gradu. To stoljeće se pri svom kraju, kažete vi, još jedanput suočava sa tragedijom koja u Sarajevu ima svoj žalosni znamen nerazumijevanja i mržnje. Sarajevo, grad mučenik, simbol je tolikih mjesta koja je danas u svijetu strahuje od gospodara rata. Tako ste govorili u jednom od vaših govora. Ali Sarajevo je bilo i ostaće upamćeno i kao mjesto otpora i prkosa sili i nepravdi. Braniš svoje pravo na život i slobodu, njegovi građani platili su visoku cijenu. Ljudi, žene i djeca gubili su život u postelji, u školskoj učionici, u igri pred kućom, u redu za hljeb, u redu za vodu. Kada su groblja popunjena, naše parkove, bašte i dvorišta pretvorili smo u groblja. I nogometni stadion služi kao groblje, što je, nadam se i želio bih, jedinstven slučaj u svijetu. Statistika zločina nad Bosnom i Hercegovinom uistinu ogromna, gotovo neiscrpna. I dok je trajala ta drama, duga skoro 1300 dana, neki važni ljudi u svijetu, pozvani i dovoljno moćni da zaustave nasilje, zatvarali su oči pred činjenicama. Oni su nedostojno šutjeli pred genocidom i sve novim valovima brutalnog etničkog čišćenja koji je razarao tkivo ove zemlje. Ali vi niste šutjeli. Od prvog putnja u nezavisnost naše zemlje i čim su pale prve nevine žrtve, vaš glas je odjeknuo snagom poziva i osude. I taj glas nastavio da se dalje čuje. Stoga, jedan od razloga mojeg osobnog zadovoljstva što se danas ovdje, jeste i taj što mogu pred licem svijeta vama i Svetoj stolici zahvaliti na ovom postojanom zauzimanju za pravednu stvar Bosne i Hercegovine i njenih građana. Vama je poznato naše opredjeljenje za mir. Prihvatili smo i prije 15 mjeseci potpisali mirovni sporazum, ne zato što je pravedan, već zato što smo ocijenili da bi nastavak rata bio još nepravedniji. Smatrali smo također da je moguće zasnovati mir koji će vremenom, tako smo barem vjerovali, postepeno širiti prostore slobode, demokracije, ljudskih prava i na onoj drugoj strani. Postupili smo tako, jer vjerujemo da je rat razara dušu Bosne, a da mir možda može još uvijek da je spasi. Pritome uzeli smo u obzir i vaše apele za razum i mir. Vaša svetosti, vaša današnja posjeta Sarajevu i Bosni čin je lične hrabrosti i dubokog uvjerenja. Za nas je ona i podrška ideje cjelovite i demokratske Bosne za koju smo se zalagali svih ovih godina. Siguran sam stoga da ću izraziti osjećanja svakog građanina Bosne i Hercegovine ako vam zaželim dobrodošlicu i zamolim Boga za vaše dobro zdravlje i dug život. Veliko vam hvala i dobrodošli. Bio je to govor
predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine, Alije Izetbegovića. Sada će Sveti Otac održati svoj prvi govor na tlu ove ispačene zemlje Bosne i Hercegovine, čija zračna luka ovdje, Sarajevska, je bila svjedokom mnogih tragedija. Cijenjeni članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodo predstavnici vlada i međunarodnih organizacija, časna braća u biskupstvu, draga braća i sestre. Moja prva misao u ovome trenutku u kojemu mi je dano zakoračiti na bosansko-hercegovačko tlo, reći k Bogu, koji je danas uslišao moju dugo gajenu želju da se ostvari ovo hodočašće. Evo me napokon ovdje s vama, te vas sada mogu osobno vidjeti lica u lice i s vama razgovariti. Pošto sam prije s vama zajedno tijekom tužnoga vremena neravnega sukoba izdaleka božno proživljavao vaše patnje. Želim zagrliti sve stanovnike ovo toliko napaćene zemlje, navlastito želim zagrliti sve stanovnike ove toliko napaćene zemlje, navlastito one koje su prerano izgubili koju dragu osobu, one koji na svojemu tijelu noše biljege rata i one koje su tijekom ovih dugih godina nasilja bili prisiljeni napustiti svoje domove. Neka svatko od tih ljudi zna da u papinu srcu ima povlašteno mjesto. U mojemu zalaganju za promaknuće mira u ovoj zemlji vodila želja da se osigura poštivanje svakoga čovjeka i njegovih prava bez obzira na narodnu i vjersku pripadnost, jer su mi na srcu navlastito najsiromašniji i oni koji su u nevoli. Dolazeći u Sarajevo, želim prvo s poštovanjem pozdraviti gospodu članove predsjedništva, kojima zahvaljujem na pozivu što su mi ga uputili, na dočeku što su mi ga priredili, kao i na gostoljubivosti koju mi danas očituju.
istobno svoj pozdrav upućuje trima konstitutivnim narodima Bosne i Hercegovine, Hrvatima, muslimanima i Srbima. Drago mi je da im sve od ovoga prvoga trenutka svoje nazočnosti u njihovoj zemlji mogu posvjedočiti svoje veliko poštovanje i iskreno prijateljstvo. Rado koristim prigodu koju mi pruža ovaj izravni susret najvišim predstavnicima Bosne i Hercegovine, da svakoga od njih iz dna srca potaknem da nastavi ići putem uspostave mira i izgradnje zemlje i njezinih ustanova. Ne radi se samo o materijalnoj izgradnji. Potrebno je naime osigurati navlastito duhovnu obnovu ljudske nutrine u kojoj je razorni bijes rata često puta izlomio i potamnio vrijednosti na kojima počiva svaki civilizirani život. Valja početi upravo odavde, od duhovnih temelja na kojima počiva život čovjeka s čovjekom. Neka više nikada ne bude rat. Neka više nikada ne bude mržnje i nesnošljivosti. To je pouka ovego stoljeća i ovego tisućljeća koji su se već približili svojem svršetku. Upravo s tom porukom započinjem ovaj svoj pastirski pohod. Logiku neljudskoga nasilja valja zamijeniti konstruktivnom logikom mira. Nagon osvete mora ustupiti mjesto osloboditeljskoj snazi oproštenja koje će okončati zagriženje na nacionalizme i nahtjeve što z njih proizlaze. Potrebno je, kao u mozaiku, da se svakoj osobi i narodu ovih krajeva jamči očuvanje njihova političkoga, nacionalnoga, kulturnoga i vjerskoga identiteta. Raznolikost je bogatstvo kada se pretvori u među osobnu nadopunjivost u nastojanju oko služenja miru i izgradnju uistinu demokratske
Bosne i Hercegovine. Jednako tako s poštovanjem i prijateljski pozdravljam sve ovdje okupljene diplomatske, međunarodne, civilne i vojne vlasti. Ovim svojim pohodom želim očitovati svoje uistinu veliko poštovanje koje gajim prema vladama i međunarodnim organizacijama. Jednako kao i prema vjerskim i humanitarnim organizacijama i pojedincima koji su se proteklih godina trudili da se u ovim krajevima sruši zid nerazumijevanja i neprijateljstva i da ponovno dođu do izražaja vrijednosti uzajamnoga poštivanja, kako bi se tako potaknuo dijalog izgradujuće dogovaranje i mir. Sarajevska je zračna luka u kojoj se upravo nalazim. Često puta tijekom nedavnoga rata bila jedina vrata za humanitarnu pomoć ovome gradu. Sada i ja, kao hodočasnik mira i prijateljstva, prolazim kroz ova vrata, nošan željom da svim svojim silama služim miru u pravdi i stvarim pomirenje. Trenutak je da toj plemenitoj stvari svi ljudi, dobre volje, posvijete svoje najbolje sile. Mir će pobijediti ako svi budu znali raditi u istini i pravdi, idući istodobno ususret znakomitim očekivanjima stanovnika ovih krajeva, koju u svojej složenoj raznolikosti mogu postati znakom za čitavu Europu. Završavajući ovoj svoj kratki pozdravni govor, ne mogu propustiti priliku da iskažem poštovanje onima koji su izgubili život obavljajući zadatke mira i humanitarne pomoći u okviru međunarodnih, nacionalnih i privatnih organizacija. Njihovoj žrtvi valja zahvaliti da se vrata mira nisu posve zatvorila i da bespomoćnome i napaćenome pučanstvu gotovo nikada nisu uzmanjkala sredstva prijeko potrebna za očuvanje života i čekanje boljih vremena. Sada, kad je mir konačno postignut,
zalaganje za njegovo očuvanje postaje također dužnost zahvalnosti prema onima koji su za taj plemeniti čin položili vlastiti život. Neka Bog udjeli Bosni i Hercegovini, kao i svemu pučanstvu Balkana, Europe i svijeta, da nikada ne prestane doba mira i pravde. Bile su to riječi koje će vjerojatno pratiti čitavo vrijeme Svetog Oca. Došao je kao glasnik mira u ovaj grad, u zračnu luku kroz koju je dolazio život gradu opkoljenom od srpske armije. Sveti Otac pozdravlja sada zvaničnike, evo tu je gospodin Haris Silađić ko predsjedavajući Vijeća ministara BiH. Ovdje vidimo Jadranka Prlića, ministra vanjskih poslova BiH. Tu je gospodin Hasan Moratović, ministar vanjskih trgovine i ekonomskih odnosa. Gospodin Enver Kresu, predsjedavajući predsjedničkog doma parlamenta. Mariofil Ljubić, predsjedavajući doma parlamenta BiH. Ejub Ganić, predsjedavajući federacije. Ante Jelavić, ministar obrane u vladi federacije. Mehmet Žilić, ministar unutrašnjih poslova. Mato Tadić, ministar pravde u BiH. Evo vidimo i ovdje dužnosnike. Evo sada biskupa Banja Lučkog Franje Komarice, mostarskog biskupa Ratka Perića, pomoćnog biskupa Peru Sudara iz Sarajeva. Vidimo provincijala Bosne Srebrne, gospodina Petra Anđelovića i Tomislav Pervan, provincijal provincije Hercegovačke. I sada su ovdje na redu također diplomatski, dakle šefovi diplomatskih misija i šefovi predstavništva međunarodnih organizacija. Ovo je Darinko Bagor iz ambasade Republike Hrvatske. Dok se Sveti Otac pozdravlja sa šefovima diplomatskih misija i predstavništva međunarodnih organizacija, ovdje u Sarajevu možemo kazati nekoliko riječi o crkvi koju je došao posjetiti ovdje u Sarajevu. Rekli smo već, ovo je 75. putovanje Svetog Oca u inozemstvo. Možda jedno od najkontroverznijih koje je do sada učinio u ovih tolikih godina koje je kao od 1978. kada je postao rimski biskup, to jest zamjenik Svetog Petra na stolici. To jest nasljednik Svetog Petra na stolici, poglavar katoličke crkve ili papa.
Evo vidimo ambasadora Italije ovdje. Ovo je crkva veoma stradala u ovome ratu, rekli smo, međutim katolika je prije Drugog svjetskog rata bilo ovdje u Bosni i Hercegovini oko 26%. Između dva rata u Sarajevu samo bilo je 26% katolika. U doba komunizma spali su na 8% u gradu Sarajevo, danas optimisti tvrde da ih ima oko 20.000. Sve ostali su napustili ovaj grad uslijed velikih nevolja koje su zadesile ovaj grad u posljednje vrijeme. Grad Sarajevo ima 7 župa. Sada će Sveti Otac ravno odavle krenuti u katedralu Srca Isusova, koja je također i župna crkva, katedralna župa, najstarija katedralna župa ovdje u gradu. Ona je osnovana već 1884. godine, kada je sagrađena, kada je sagradio monsignor Josip Štadler. Tamo će se u toj katedrali održati svečana večernja služba večernje, nakon čega će Sveti Otac krenuti u bogosloviju sarajevsku, koja se nalazi neposredno iza katedrale, u kojoj će blagovati večeru sa biskupima i crkvenim uzvanicima. Ta župa sada, zapravo prije ovoga rata, imala je oko 6.000 vjernika. Nedeljna misa skupljala je oko 800 vjernika, dakle Sarajevo je bio grad u kome su također i katolici se relativno dosta sekularizirali, to jest odaljili od crkve. Druga župa je Stup Marina Uznesenja, pa župa Presvetog Trojstva, treća župa ovdje u Sarajevu. Župa Marindvor Svetog Josipa, koju smo zapamtili po tome da je često bila na meti snajperista. Ispred te crkve župe Svetog Josipa od snajpera je u ovome ratu poginulo oko 40 ljudi. Rekli smo već da je u Bosni i Hercegovini tokom ovog rata dnevno stradalo oko 207 ljudi u prosjeku. Izgubilo živote. Zatim postoji župa Svetoga Luke u Novom gradu. Ona je osnovana u novije doba. Imala je oko 4.000 vjernika. Šesta je župa Svetog Leopolda Mandića na Briješću. To je najmanja župa sa 127 obitelji. I onda je sedma župa, jedna od mlađih župa na Grbavici, koja je do sada bila pod srpskim entitetom, pod srpskom okupacijom. To je župa Svetoga Ignacija koju vode oci Isusovci. Ovdje je vrlo razvijeno Hrvatsko kulturno društvo Napredak, utemeljeno još 1902. godine, zabranjeno 1949. a obnovljeno 1990. godine. Ima 53 podružnice i 20.000 članova. 6.500 članova nalazi se u Sarajevu. Ima sjedište u Napredkovoj rezidenciji. Suosnivač je katoličkog radija Vrh Bosne. Izdaje časopis Stečak. Hrvatski glasnik, Ognjište u Zenici, Novi Travnik, Bobovac u Varešu, Bedem u Kreševu. Ovo je društvo osnovalo Gospodarsku banku, Napredak osiguranje, Napex, trgovačko poduzeće, turističko poduzeće Imperijal i Hrvatsku gospodarsku zbornicu. Organiziralo je tribine, koncerte i promocije knjiga tijekom čitavog rata. Trenutno stipendira 163 studenata. Evo kardinal rimski vikar Svetog Oca, koji se pozdravlja također sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ovdje u Sarajevu postoji katolički radio, evo katolički radio koji je otvoren 11. travnja 1993. u okviru Napredkovog medijskog centra. Ima 12 sati programa dnevno.
prenosi Radio Vatikan, Dnevno Glas Amerike i Hrvatski radio. Postoji zdravstveni centar Sveti Vinko Pauski pod pokroviteljstvom Caritasa Vrbosanske i časni sestra Milosrdnica koja ga vode. Skrbi za primarnu zdravstvenu zaštitu. Evo, Sveti Otac se pozdravio sa uzvanicima koji su ga ovdje dočekali. Bili smo svjedoci da nije bilo službenog protokola, nije se vjorila niti jedna zastava. Papa mobil je već spreman i njegova svetost će sada vjerojatno ući u Papa mobil kojim će krenuti kroz zaista razrušen dio Sarajeva. Ovdje odmah čim izađe sada iz zračne luke imat će što vidjeti. Razrušeni dio, to je jedna scenografija koja se danas rijetko gdje u svijetu može vidjeti. Sveti Otac nije došao da ovdje sudjeluje u nekakvom spektaklu, nego da upravo vidi, da ohrabri one koji su ostali u ovom gradu i koji žele u ovom gradu živjeti zajedno u dijalogu i međusobnoj solidarnosti, kako nam to i evanđelje i vjera u Boga također zapovjeda. Ovdje u Sarajevu nekad su živjele 4 vjerske zajednice, od kojih je najveća bila ona islamska, koja je sada dominantna. Sveti Otac je evo upravo u Papa mobilu i krenuo je ovdje iz zračne luke. Zatim je slijedila po snazi i broju pravoslavna zajednica, a katolici su bili 3. po veličini nekada ovdje i židovska vjerska zajednica. Tako da je Sarajevo bilo na neki način grad suživota tih 3 vjerskih zajednica, jednobožački, koje su na neki način svjedočile svoj dijalog dok nije došao rat, dok nije došlo zlo koje je evo ovaj grad pretvorilo u ruševino i promijenilo sliku Bosne i Hercegovine. Evo, Sveti Otac je krenuo prema Sarajevu da sudjeluje u njegovoj boli, ali vjerujemo i u njegovom novom uskrsnuću.